Znači, dragi naši prijatelji, drage naše prijateljice, dragi naši velikani i drage naše velikanke, a posebno drage naše male buduće velikanke koje su ovdje s nama, a to su male talentirane djevojčice koje su već napravile čuda svaka u svom području, a kakva čuda će tek napraviti u budućnosti, jedva čekamo da ispratimo. Molim vam veliki aplauz za naše buduće hrvatske velikanke koje su ovdje s nama. Evo, hvala vam cure, znamo da jako naporno trenirate i radite na sebi i stječete nova znanja i da se pripremate za svašta lijepo u životu, a ipak ste našli vremena da se družite s nama. Puno vam hvala na tome. Evo, mi smo se danas okupili ovdje prvenstveno radi ovih naših budućih hrvatskih velikanki, ali radi svih djevojčica u Hrvatskoj, da im pošaljemo jednu jasnu poruku, da su vidljive, važne i bitne i da je njihov rad prepoznat, važan, podjednako važan kao rad svih njihovih muških kolega i njihovih prijatelja iz razreda. Upravo zato, vrlo uskoro, ovaj trg bit će podijeljen na dva jednaka dijela, na trg hrvatskih velikana i na trg hrvatskih velikanki. Evo, ja ću ovo svečano otvoriti danas. Što CESIG, feministička organizacija koja djeluje već više od 25 godina na promicanju rodne ravnopravnosti, može podržati ovu kampanju Trgnimo se za ravnopravnost. Prisjetila sam se da je prva akcija koju smo organizirale 1998. za Dan žena baš bila akcija Žene kroz stoljeća. Pozdrav svima, zahvaljujem se organizatorima na ovoj sjajnoj inicijativi kojima se uvijek odaziva institucije pravobraniteljice za ravnopravnost spolova, kao što sam naziv govori. Ovo je institucija koja se zalaže za jednake mogućnosti, jednaku dostupnost, jednaku prava i žena i muškaraca, a danas ovdje govorimo o javnom prostoru. Dovoljno je prošetati ulicama grada Zagreba, pogledati spomenike, nazive trgova i ulica i tada zaista ćemo svjedočiti tom malom postotku, manje od 1% u Zagrebu svih ovih javnih površina koje nazive nose ženskih imena. To je nešto što, rekla bih, jedan je naš društveni realitet koji ukazuje na neravnopravnost i na nejednake odnose kojima svjedočimo u Republici Hrvatskoj, ne samo u gradu Zagrebu, već općenito na nacionalnoj razini i što se preslikava na javni prostor. Spomenut ću u ovom dijelu i određene stereotipe i nevidljivost žena i nedavanje značaja ženama kroz naš odgojno-obrazovni sustav, odnosno kroz naše udžbenike, po kojima moramo intervenirati gotovo svakodnevno. Iznimno mi je čast biti danas sa vama i sudjelovati u ovoj plemenitoj i važnoj kampanji. Iako žene formalno pravno uglavnom uživaju jednak status kao i muškarce, svi znamo da praksa zna biti drugačija. Ponosna sam što Europski parlament, naša institucija, uvijek je bio vrlo aktivan u promicanju ravnopravnosti između žene i muškaraca, te ima stalni odbor o pravima žene i rodnoj ravnopravnosti. Kao bi dodatno naglasio važnost koju pridaje rodnoj ravnopravnosti, Europski parlament je pokrenuo svaku godinu obilježavanje Europskog tjedna ravnopravnosti spolova. Hvala lijepo.